Pozdrav iz Minhena, a nama stiže čovjek iz Švajcarske. Ćao Hasane. Ćao Sale. Drago mi je da sam se pojavio i u Minhenu. Kao obično, ovdje ću sigurno da premijerno svoju predstavim singlicu koju sam odradio s Južnim vjetrom. Prestiž band, radiš sa srđenom i dalje ili? Pa jeste, kako ne, evo, baš želio bi sada pozdravim evo, našeg večerašnjeg gazdu koji nam je organizovao jedan prelijep koncert u klub Mladosti u Arau. Večeras nastupamo, tako da nam je malo stresirano danas, imamo ovo snimanje, odmah idemo, imamo nastup. Ali može se, jel? Zašto ne? Tako je, Hasan Bešić Haske je nekog ulaže u sebe, u, uh, u svoje pesme, u svoj rad, jel tako? I taj single s Južnim vetrom, ja mislim da je dobar. I spot je odličan i to se polako vrti. Jeste, pa po nije polako, boga mi, CD se vrti brzo. <laughs> brzo, zavrtelo se. Pošto je emisija Pozdrav iz Minhena, pazi, koga ćemo ja pozdraviti? Pozdravit ću, znači, na prvom mjestu gledalce pored malih ekrana, znači pozdravit ću ovaj, kompletnu dijasporu, znači sve ostale zemlje i pozdravio bih Bosnu i Hercegovinu i našu ex -jug.